Kako se najbolje aktivno treba uzimati nešto što se naziva kurkuma? Puno tog puta sam pričao o kurkumi, o njezinim iznimnim zdravstvenim blagodatima. To je jedna od onih biljaka koja danas je praktično najistraženija u svijetu i čak postoji negdje oko 12,5-13 tisuća studija koje ukazuju na one zdravstvene blagodati kurkume. Ona je podrijetlom tamo negdje iz južne ili jugoistočne Azije, specijalno iz Indije i sa Bliskog istoka, i mi ovakvu vrstu namirnice poznajemo specijalno u kuhinji kao dodacima prehrani i sl. Međutim, najbitniji aktivni sastojak u samoj kurkumi je nešto što se naziva kurkumin. On ima iznimne zdravstvene blagodati i mi kada razmišljamo o unosu kurkume moramo jako voditi računa kako da najbolje aktiviramo upravo taj kurkumin u koji se nalazi u samoj kurkumi, jer poanta je cijele priče. Mi kada god uzimamo nešto što nam je aktivno i dobro za naše tijelo i naš organizam, ključno je nešto što mi nazivamo biorazgradivost. A što znači biorazgradivost? To znači da bilo koju vrstu namirnice, a danas govorimo o kurkumi, da se ona najbolje i u najvećem mogućem omjeru razgradi u našem tijelu i našem organizmu, pa da mi dobijemo one iznimne zdravstvene blagodati. Ja osobno bih vam preporučio, i to znanstvene studije najbolje dokazuju, uzimat ćete mi kurkumu najbolje uz nekakve napitke. A specijalno nekakve napitke koje u sebi imaju malo zdravih masnoća. A što znači zdrave masnoće? Onaj kurkumin kao takav, što sam pričao malo prije, ima značajnu mogućnost da se puno bolje resorbira u našem tijelu kada ga konzumiramo u zdrave masnoće. Zdravih masnoća vi meni imate naravno puno u ekstra djevičanskom kokosovom ulju, maslinovom ulju, avokado ulje, pademovo ulje, recimo ulje od grejpa, orašasti plodovi, sjemenke, puno puta sam o njima vam pričao. Dakle, pokušajte mi nešto od ovih iskombinirati zajedno sa samom kurkumom. Ja ću vam osobno preporučiti, kupujte mi uvijek kurkumu organskog podrijetla. Dakle, to moram jako dobro napomenuti. Dakle, kupit ćete mi prah, prvo i osnovno, koji će biti organski. To je recimo moja preporuka za konzumiranje kurkume. I onda takav prah ćete mi dodati u nekakav napitak. Rekli smo, može biti nekako zdravi oblik nekakvog mlijeka, može biti bademovo mlijeko, rižino mlijeko, može vam biti recimo onim smutijima, u čajevima i slično, dakle tu ćete mi iskombinirati. Dakle, moramo imati tekućinu, moramo imati zdrave masnoće, moramo imati kurkumu i zadnju stvar što ćete mi staviti u njega vam je apsolutno crni biber ili piperin koji se nalazi u crnom biberu, ima nevjerojatnu mogućnost da aktivno pojačava apsorpciju i funkciju kurkume u našem organizmu. Jeste me dobro zapamtili? Crni biber, zdrave masnoće i nekakva tekućina koju ćete uzimati zajedno sa onim prahom će nam biti izuzetno krasna verzija.